odaziva i ono što je jako, jako interesantno, ono se kaže uvijek tu, dakle cijelo vrijeme, ali pogotovo na kraju kad treba staviti točku na i. I doista neizmjerno sam vam zahvalan, ne samo ja, naravno na prvom mjestu slijepi, a i ja zato što doista nagrađujete s vašom podrškom i moj dugogodišnji rad, jedna velika, velika borba za slijepe osobe, a u ovom slučaju i osobe sa invaliditetom Istarske županije, jer sam predsjednik Istarskog foruma udruga osoba sa invaliditetom. Ovo sve što je rečeno doista je točno i mi ćemo na kraju, uredno se vodi evidencija, uplate baš namjenski račun je otvoren u tom pravcu i na neki način položiti račune svima koji su na neki način sudjelovali u prikupljanju financijskih sredstava za to kombi i vjerujte mi, možda za neke velike bogataše nije to nešto značajno. Ali nama to znači kao kad bi neko sad išao od tih velikih bogataša kupovati avion. Ja stvarno ne bih zlorabio to sve skupa, ali jedno što je sigurno, suradnja sa Lionsima, u ovom slučaju Lions Pula, ja se osjećam da sam manje slijep nego što jesam. Hvala.